Dogodovštine iz Vilinskog kraja sad ispričati valja. Djeco, poslušajmo priču za laku noć. Svakog dana pričica jedna za laku noć, da djeca mirno snivat mogu poći. Čitavanje Ana Bilić-Udovičić. Ogledalo. Čarobno ogledalo bogova razbilo se u 1000 komadića i palo na zemlju. Jedno od tih stakalaca zabode se zvijeri od sjevera u srce. Bio je on hrabri ratnik svog plemena, neustrašiv i ponosan. Puno je bitaka bio za svoj narod, puno ratova dobio i osigurao svom plemenu mir i blagostanje. Međutim, sa čarobnim komadićem božanskog ogledala u srcu, zvijer od sjevera počela se mijenjati. Prvi je to primijetio plemenski vrač. Osjetio je nemir i nespokoj u ratnikovom srcu. Svakome koga bi dotaknuo ratnik imenom zvijer od sjevera, znao je njegovu prošlost, vidio tajne koje skriva i predosjetio njegovu sudbinu. Pleme ga se sve više počelo bojati. Svi su ga izbjegavali, jer nema čovjeka pod tim nebeskim svodom koji ne nosi svoju tajnu. Kako je nekad svojom hrabrošću donosio slobodu i mir svom narodu, sad je svojom sposobnošću unosio nemir i neprijateljstvo među njih. Plemenske starješine napokon odlučiše da mora napustiti svoje pleme. Teškog srca krene sa svog sjevera. Nije se htio osvrtati, a nije ni imao zašto se osvrtati, jer nije bilo nikog da ga isprati. Svi su se bojali njegove sposobnosti, stoga se svi sakriše u svoje nastambe jedva čekajući da nestane. Mrzio je svoju sposobnost, nije znao što mu se dogodilo, nije ni želio znati, želio je samo da sve to prođe. Ali znao je da nema povratka na staro, jer vrijeme uvijek teče i nikad se ne vraća. Mijena je jedino ono što je stalno. Nekad je bio slavni ratnik svog plemena, neustrašiv, a sad je bio protjerani otpadnik. Gdje krenuti, kud ići, nije znao. Znao je samo da mora otići što dalje od svog plemena, od svog sjevera, od svega onog što je nekad poznavao. Kamo? Bilo mu je svejedno. Negdje gdje ga nitko neće znati. Samo kako? Gdje god bi došao, njega i nitko nije znao, no on bi pri samom dodiru odmah upoznao svakog čovjeka u dušu. A svi su imali tajne i nitko nije želio da se one otkriju. Stoga je bio protjeran iz svakog plemena, svake nastambe grada ili sela u koje bi stigao. Nigdje se nije mogao zadržati, jer svi su ga se bojali. U stvari nisu se bojali njega, već onog što on vidi u njima. Bojali su se sebe i onog što u stvari jesu, a on je to dobro vidio. I tako je lutao i lutao svijetom. Više nije znao tko je, jer davno je to bilo kad je negdje pripadao. Možda je i dalje bio zvijer od sjevera, ali ne više kao neustrašiv ratnik, već kao zvijer koja je u ljudima vidjela sve. A ljudi ne vole da ih se poznaje onakvim kakvi jesu unutrini. Oni žele da ih se doživljava kao sliku koju izvana grade o sebi, uljepšanu verziju sebe koja je prečesto daleko od onog što stvarno jesu. I zato jest bio zvijer koja je razdirala tu iluziju, kidala je u komadiće dok ne ostane samo prava jezgra, prečesto trula. Umoran od lutanja i svega, odluči se odmoriti kraj rijeke. Tamo ugleda prekrasnu djevojku kako se kupa. Još jedna od svih tih silnih ispraznih ljepotica, poput jabuke, izvana rumena, a iznutra crv, pomisli on tako u sebi. Djevojka izađe iz vode i uljudno ga pozdravi. Pruži mu ruku, što ga malko zastraši, jer tako je bio umoran od svih tih silnih ljudi, njihovih prošlosti, tajni i sudbina. Nije htio to još jednom, tako je htio biti sam. Pri dodiru njene ruke ne osjeti ništa. Zastane zbunjen. Kako? Pomisli. Jesam li izgubio svoju sposobnost? Jako joj stisnu ruku pri upoznavanju i još jače, no u njoj ne vidje ništa. Imaš jak stisak ruke, ona mu dobaci.
žao mi je, nadam se da te nisam ozlijedio. Ma ne, nipošto. Slušaj, moram biti iskren, zbunjuješ me. Zbunjujem? Pa tek si me upoznao. Zvijer od sjevera odluči biti iskren s njom. Sjedoše na travu pokraj rijeke i sve joj ispripovijeda. O sebi, svojoj sposobnosti, svom plemenu koje je ostavio daleko na sjeveru, svim ljudima i mjestima koje je vidio na svom putovanju. Ona ga je pažljivo slušala i prvi put zvijer od sjevera ne osjeti se usamljenim. Prvi put otkad je stekao svoju sposobnost naišao je na nekog tko ga se nije bojao. Osjećao se kao nekad u svojim najsjajnijim danima dok je bio ratnik, dok je imao svoje pleme, dok je negdje pripadao. Tako je želio opet, ali samo jedno, pripadati negdje, a ne biti usamljena zvijer od sjevera kojoj je predodređeno da luta, da se nigdje ne zaustavlja jer ga nitko ne želi u blizini. A ona ga je slušala, nije treptala, nije bila zastrašena. Dapače, željela ga je slušati i to mu ulije utjehu. Svima je mogao vidjeti sudbinu, ali svoju nije mogao vidjeti i zato je bio očajan. Ona ga sasluša do kraja, pažljivo, svaku riječ dobro zapamti, te naposljetku reče: ne znam što ti se dogodilo, strašno te sudbina pogodila, ne znam kako da ti pomognem. Možda na meni i nije da ti pomognem, možda je bilo potrebno samo da te saslušam. Suosjećam s tobom, vjerujem da je teško ne pripadati nigdje. Pođi sa mnom u moje pleme, vjerujem da bi se tamo mogao zadržati. Mogu ti ponuditi da pokušaš živjeti s nama. Možda uspješ, a možda ne. Uostalom, nemaš što izgubiti. Zvijer od sjevera je sasluša. Odluči je poslušati. Uistinu, nije imao što izgubiti. A nije se htio ni tako brzo rastati od nje. Zbunjivala ga je ta njena tajanstvenost. Ali mislio je da će još jednom biti sve isto. Da će opet pri dodiru s ljudima znati njihovu prošlost, vidjeti njihove tajne i predosjetiti njihovu sudbinu. Pođe s njom u selo. Kao kad je upoznao nju, isto se dogodi i sa svim stanovnicima njenog sela. Nikome, pa baš nikome, ni najstarijem članu plemena nije mogao vidjeti tajne, otkriti prošlost, niti predvidjeti sudbinu. Srce mu zaigra od sreće i odluči se skrasiti u selu. Pomisli da je izgubio svoju sposobnost i odluči da ponovno negdje pripada. A najbolje bi bilo tu, u plemenu, gdje je izgubio, kako je sam to nazivao, svoje prokletstvo. I dani su prolazili, i mjeseci, pa i godine. Zvijer od sjevera opet je bio kao nekad, ponosan i spokojan. Njegovo prokletstvo zauvijek je prošlo. Jednog dana u selo dođe neki trgovac. Mnogo žena i djece htjelo je od njega kupiti blještave ukrase. Nešto se u njemu ne svidje zvijeri od sjevera. Dugo stranci nisu dolazili u selo, pa pomisli da mora da je to. Ali opet nešto ga je kopkalo, te odluči prići mu i kupiti nešto od njega kako bi ga pobliže proučio. U trenutku dok je uzimao iz trgovčeve ruke blještave perlice, koje je maločas od njega kupio, udari ga kao grom ista ona stara sposobnost za koju je mislio da ju je izgubio. Kako dugo nije mogao vidjeti čovjekovu prošlost, niti otkriti tajne, pa ni predvidjeti sudbinu, malko mu se zavrti od svega. Odjednom sve mu se razbistri. Strašna je bila prošlost koju je vidio u tom čovjeku. Skrivao je užasne tajne, a ono što je namjeravao sa selom u kojem je sad živio zvijer od sjevera bilo je zastrašujuće. Zvijer ga baci na pod, zaveže mu ruke te ga odvede pred starješine plemena. Naime, trgovac je bio špijun zločestog ratničkog plemena, poslan u izvidnicu, kako bi svoje mogao izvijestiti o stanju u selu. Plan im je bio saznati kako je selo branjeno, te onesposobiti ratnike i opljačkati selo. No ono na što nisu računali je sposobnost zvijeri od sjevera. Prvi put bio on sretan svojom sposobnošću, jer na takav je način spasio selo od sigurne propasti.
Starješine poslušaše zvijer od sjevera i odlučiše pametno djelovati. Obraniše selo od napada zlih pljačkaša. I to baš uz pomoć sposobnosti zvijeri od sjevera. Bili su spašeni, a on je bio slavljen kao heroj. Prvi put se nije osjećao proklet zbog svoje sposobnosti, već blagoslovljen. Uz vatru dok su slavili obranu sela, primače mu se seoski starješina. Tvoj nas je dar spasio, reče mu. Jest, ali ono što ne razumijem je kako mogu svima vidjeti ono što uistinu jesu, osim vašem plemenu u koje ste me primili. Zašto ne vidim ništa o svima vama? Ja ti ne mogu dati odgovor na to pitanje. Možda je to jednostavno tako moralo biti. Možda te je sve vodilo upravo ovdje do nas. Možda je ovo mjesto ono gdje pripadaš. Mjesto gdje si našao spokoj i mir, reče mu starješina. Zvijer od sjevera prihvati njegove riječi. Učinile su mu se mudre. Jer uistinu bilo je to tako. Ovo je bilo jedino mjesto pod nebeskim svodom gdje je mogao pripadati. Jer jedino su tu ljudi bili iskreni. To mjesto zvalo se dom. Tekst čitala Ana Bilić Udovičić, audioprodukcija Nikola Balvan.